Praznik rada Savez samostalnih sindikata Hrvatske će sutra u 11 sati u Tvornici kulture uputiti zahtjeve i poruke budućoj hrvatskoj vladi koja će se formirati, hrvatskim poslodavcima, dakle one zahtjeve koje smo uputili u političkoj kampanji parlamentarnim strankama za koje smo i očekivali da će ući u budući saziv Hrvatskog sabora, što se i potvrdilo sad sa voljom građana. Naša predizborna platforma je glasila Vrijeme je za radnike. Vrijeme je za radnike prije svega zato što radnika nedostaje na tržištu. Kada nečega nedostaje na tržištu, onda ta roba mora imati daleko veću cijenu. Hrvatski radnici više ne mogu biti radnici jeftini radnici, Hrvatska ne može više biti zemlja jeftine radne snage i zato je naš prvi zahtjev od Vlade Republike Hrvatske da se u Hrvatskoj uredi politika plaća. Dakle, ne možemo imati samo minimalnu plaću kao jedini polazni instrument za utvrđivanje plaća u Republici Hrvatskoj, a sve druge plaće se propuštaju tamo gdje su radnici sindikalno organizirani kolektivnom pregovaranju. I tu mi imamo uspjeha, i tu podižemo plaće. Nažalost, u onim 70 i nešto posto radnika u Hrvatskoj koji u ovom trenutku još uvijek nisu sindikalno organizirani, njima poslodavci uređuju plaću, bruto plaću minimalnu, najčešće, a sve ostalo dobijaju ili kroz neoporezive zakonske iznose, ili kroz, ajmo reći, ono ispod stola, gotovinu. I to je jednostavno nedopustivo. Dakle, moraju u Hrvatskoj biti tri razine bruto najniže plaće, dakle za najjednostavnije poslove, ono što sada imamo, za srednje složene poslove i za visoko složene poslove. Dok to nećemo imati, imat ćemo problem naravno i sa mirovinskim fondovima i sa budućim umirovljenicima, dakle današnjim mladim radnicima, budućim umirovljenicima. Drugi naš zahtjev je definitivno da se prekovremeni rad konačno u Hrvatskoj regulira. Ne može se dešavati da 140 i nešto godina nakon 1886. godine mi danas govorimo o 3/8, da i mi danas govorimo o tome da mnogi radnici rade prekovremeno, da im taj rad nije evidentiran. Ako im je evidentiran, onda da im je plaćen onako nešto mizerno ili ništa. Dakle, to jednostavno nedopustivo više u današnje vrijeme. Kada govorimo o državnom inspektoratu, kada govorimo o nadzoru zakona, onda tu tek ulazimo doista u jednu crnu rupu. Dakle, i u pogledu nadzora radnopravnih prava, i u pogledu nadzora radnika u zaštiti na radu, dakle, za zdrav i siguran rad, evo, pre tri dana imali smo dan zaštite na radu, nećemo sad ponavljati one podatke, ali samo jedan podatak koji sve nas mora frapirati. Da 7500 dnevno radnika gine na radnom mjestu. 2,7 milijuna na razini godine. To je dovoljno reći i ne treba ništa dalje više govoriti kakav je odnos poslodavaca prema zdravlju i sigurnosti na radu. A onda kad govorimo o nadzoru, bolje da ne spominjemo. Krešo se već dotakao stambene politike. Dakle, naš četvrti je zahtjev definitivno da Hrvatskoj buduća vlada mora konačno riješiti problem stambene politike, prvenstveno mladih obitelji, mladih radnika. Ne mogu si priuštiti prihvatljivi najam, čak i mali gradovi, moj grad Daruvar već divlja sa cijenama. Šta mislite onda Zagreb, šta mislite gradovi na obali? Dakle, to više nije normalno. Razne poticaji koji su davani, razne subvencije za kupovinu stanova, samo su podigli cijene stanova, samo su podigli cijene najmova i u konačnici radnici i građani nisu dobili ništa, dobili su različiti profiteri i oni koji profiterski danas žive u Hrvatskoj. Mirovinska reforma je naš peti zahtjev, dakle mora se preispitati drugi mirovinski stup. Ono što mi danas, evo nakon već 30 godina, ili već 20 i nešto bolje, pardon, 20 godina plaćamo drugi mirovinski stup, postavlja se pitanje li to uopće više ima smisla. Dakle, jedino tko dobro živi od drugog mirovinskog stupa su mirovinski fondovi. 90% radnika koji danas odlaze u mirovinu prebacaju se u prvi mirovinski stup. I onda se postavlja pitanje koga mi to hranimo. I na kraju pitanje socijalne politike, besplatnog zdravstva je ono što svi očekujemo da konačno se ne sad napravi reforma zdravstva, da to lijepo zvuči reforma zdravstva, nego da konačno radnici i građani imaju osjećaj da mogu u nekom razumnom roku doći na pregled, da ne moraju čekati po godinu, dvije, tri, na bilo koje listi čekanja. Dakle, to su zahtjevi koji očekujemo da buduća vlada ima prioritet. Meni je doista žao što u ovom trenutku se vrše pregovi među parlamentarnim strankama koje su dobile povjerenje hrvatskih građana i kojima je prvi prioritet sa kime nećemo.
To im je prvi prioritet. Ja ću vas samo podsjetiti, prije 10 godina, kada je slična situacija bila u Njemačkoj, tada je SPD u Njemačkoj pregovarao sa CDU-om i znate koji im je bio prvi glavni zahtjev? Da se mora donijeti zakon o minimalnoj plaći i da tada minimalna plaća morala ići 25% gore. I tako je koalicijski sporazum postignut i tako je u konačnici formirana tada vlada u Njemačkoj. A mi se trebamo pitati o čemu pregovaraju naši političari, o čemu pregovaraju naše političke stranke, ko neće sa kime. I zato evo na kraju poruka hrvatskim poslodavcima, prije svega, osigurajte radnicima zdravo, sigurno, kvalitetno radno mjesto, imat ćete radnika.